Zar nije bolje da ti kaže da je ljubomoran nego da venjaka od svijeta? Bolje da kaže, ali ako je to učestalo da to nije prava ljubav. Takvu neotesanost ja nisam vidjela još uvijek. Jel vi uopšte znate odakle ste? S Kneževa, brate. Skender znala sam. Gdje si pošla? Što dalje od vas? Ja ovo neću potpisati. Moj savjet vam je da potpišete. Doćemo sutra u isto vrijeme. Ukoliko ne budete potpisali, bojim se da nećemo biti ovako ljubazni. Molim vas, zbog sigurnosti vas i vaše djece. Ona je kao ona. Ne pitam te koji je ko, pitam te ona kao ono. Misliš muslimanka, jes? Jest! Pa kakve veze imaš te muslimanka, važno da ste se zaljubili? No, otkud mu Aida? Pa upoznam se na nekom festivalu, on glumac, ona glumica, svjetlo, Ona svjetlo, crveni tepi, eto ga Broadway, i da ti to nakupi, a to što ja ide, a to ništa. Nemoguća ljubav je egoistična ljubav. Nemoguća ljubav između dvije osobe istog pola. Nemoguća ljubav je nepovjerenje. Nemoguća ljubav je ljubomora. Nemoguću ljubav su izmislili nemogući ljudi. Nemoguća ljubav je nedostatak komunikacije. Nemoguća ljubav je incest. Tu ti je toplo i kada ne nosiš kapu. I onda smo opet počeli da se dopisujemo. I evo, već 3 godine u vezi. Hvala ti. Nek raste ruža rumena, nek raste